Hvala vam svima na dolasku. Dakle, nakon što je predsjednik vlade, gospodin Andrej Plenković, najavio moju smjenu kao ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije, naravno da sam imala potrebu pozvati vas sve ovdje. Zahvaljujem se na upitima i na interesu i obratiti se hrvatskoj javnosti. Ja se naravno na prvom mjestu zahvaljujem svima s kojima sam surađivala proteklih 2,5 godine kako Ministarstvo regionalnog razvoja fondova Europske unije. Zahvaljujem se što smo zajedno postigli izvrsne i jako dobre rezultate. Zahvaljujem se svim kolegama u Vladi Republike Hrvatske s kojima sam jako dobro surađivala. Želim im da nastave jednako dobro, kvalitetno raditi i truditi se za boljitak Republike Hrvatske. No, ono što naravno imam potrebu reći, da u mom kratkom razgovoru koji sam imala s premijerom tijekom jučerašnjeg dana, gdje je on najavio svoju želju da me smijeni, da nisam dobila adekvatan odgovor iz kojeg razloga to on čini. Ono što mogu reći, da sam evo i sada slušajući njegovo obraćanje javnosti primijetila da i dalje nije dao odgovor niti razlog je zbog kojih je on zatražio moju smjenu. Na prvom mjestu, kada sam postala ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije u 2020. godini, kao prijedlog svoje županijske organizacije, odnosno 4. izborne jedinice iz koje dolazim, prihvatila sam naravno obnašati ovu dužnost ministrice. Ono čime sam se ja vodila je prvenstveno rad za dobrobit svih hrvatskih građana, hrvatske države i pokušati napraviti najbolje moguće rezultate u svome resoru. Naravno da mi je okvir rada bio program Vlade Republike Hrvatske, odnosno program kojega je donijela Hrvatska demokratska zajednica, i još jednom zahvaljujem i svima unutar Hrvatske demokratske zajednice, Hrvatskom saboru, koji su mi pružili priliku, koji su sa mnom tijekom ove protekle 2,5 godine komunicirali i s kojima sam stvorila, vjerujem, jedne jako dobre odnose. Drago mi je što smo uspjeli napraviti značajne pomake u radu Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, što smo podigli rezultate i povećali povlačenje sredstava iz fondova Europske unije, zatečenih 37%, trenutno je isplaćeno 84% korisnicima fondova Europske unije, sa 30% ovjerenih sredstava prema Europskoj komisiji, sada smo na visokih 70%. Osim toga, završili smo programiranje novog višegodišnjeg financijskog okvira 2021-2027. Zaista jedan intenzivan rad, napravili smo značajne pomake, usmjerili smo više fondove prema svim hrvatskim regijama, niti jedan kraj Hrvatske nije izostavljen, svi sada imaju jednaku mogućnost participirati i koristiti ova sredstva. Meni će biti veliko zadovoljstvo gledati i kako će se ova sredstva sada realizirati u Hrvatskoj, znajući da sam dala svoj značajan doprinos. Meni nije bilo problem raditi u ovom ministarstvu, raditi za dobrobit svih hrvatskih građana, države i svih krajeva. To sam planirala nastaviti i dalje. Premijer me ne vidi u svom timu, međutim ja kažem da i dalje ne znam koji su razlozi za to. Je li možda jedan od razloga taj što ste prijavili nepravilnosti koje ste zatekli u ovom ministarstvu kad ste preuzeli funkciju? Kada sam ja preuzela funkciju u 2020. godini, zatekla sam dvije istrage u ovom ministarstvu. Jedna od tih istraga završila je optužnicom prije nekoliko tjedana, ticala se afere Softver. Ta istraga je pokrenuta 2019. godine. Izvidi USKOK-a su bili u tijeku, ja sam o tome informirana od prethodnog ministra, kolege Pavića, u trenutku kada sam došla u Ministarstvo regionalnog razvoja. Istraga se intenzivirala kada je počeo sa radom Ured europskog javnog tužitelja. Ja o tome naravno nisam puno niti komunicirala, istrage su uvijek tajne i te neke podatke ne možete naravno niti iznositi. Bez obzira na istragu koja je bila u tijeku i istraga u tijeku koja je od 2019. godine vezana u drugi softver u ovom ministarstvu, mi smo se trudili raditi svoj posao u tim otežanim uvjetima i okolnostima. Znam da Ministarstvo regionalnog razvoja nije bilo lagano svim djelatnicima koji su bili s tim suočeni. Ja im zaista zahvaljujem što su bez obzira na to zaista dali svoj trud da napravimo i postignemo ove rezultate. Aktivirat ću svoj mandat u Saboru nakon ovoga. Gledajte, ono što sam htjela reći, evo sada sam poručila hrvatskoj javnosti. Vi sami dosta ste svi komunicirali da nisam bila puno prisutna u medijima. Bavili smo se poslom, konkretno. Inače sam osoba koja prvo voli napraviti rezultate, a onda te rezultate prezentirati. Tako da je došao i taj trenutak i zaista mogu reći da odlazim onako uzdignute glave. Drago mi je da sam ostavila pozitivan trag, da sam ostavila dobre rezultate i zahvaljujem se zaista svima koji su mi poslali pozitivne poruke.